HDZ Osječko-baranjske županije poručuje danas kako se ne može oteti dojmu da ova vlada Kukuriku koalicije želi uništiti hrvatsko selo. Zato dolaze zakoni poput onog o legalizaciji ili zakona o strateškim investicijama koji, kažu, HDZ-u pogoduje krupnom kapitalu i ne poznaje granice. Znači, oduzet će se bilo kome zemlja, jezero, šuma, ili će to po zakonu biti dozvoljeno, a ono što je zadnji čavao u lijes, i hrvatske poljoprivrede i malog čovjeka i ovaj zakon o poljoprivrednom zemljištu koji isto na jedan suludi način gdje se oduzima ingerencija jedinicama lokalne samouprave i na jedan grub način krši sve one elementarne uvjete koje su hrvatski seljaci kroz ove godine postavljali, jednostavno nas tjera na zaključak da se ova vlada odlučila razračunati sa hrvatskim selom. Zakon o poljoprivrednom zemljištu dokument je koji poljoprivrednicima kroji sudbinu u narednih 50 godina i zato je izuzetno bitan, poručuju HDZ-ovci. Tvrde da ovakvo zakonsko rješenje ne ide na ruku onima koji su dosad koristili zemlju, nego onima koji će imati najbolje ocjenjene gospodarske programe i onima koji će ponuditi najvišu cijenu, pa zakon ocjenjuju antireformskim, antipoljoprivrednim i antihrvatskim.